Kristina Tepeš ovogodišnji je prvi glas Zagorja. Manifestacija Kaj su jeli naši stari u Vrbovcu. Novinarska tura organizaciji javne ustanove Zeleno Zagorje. Turnir u odbojci na pjesku u Kumrovcu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti televizije Zapad. Uspješno je održan 53. prvi glas Zagorja u Svetom križu za Čretje, koji je emitiran uživo putem televizije Zapad. Pobjedu je odnijela profesorica povijesti Kristina Tepeš, koja je ujedno nastupila po prvi puta do sada, a nakon proglašenja pobjednika održan je koncert Petra Graše. Zagorje se ovoga ljeta iskazalo ozbiljnom turističkom ponudom i raznim manifestacijama, pa tako i glazbenim festivalom 53. prvim glasom Zagorja u Svetom križu Začretju, u općini koja je unatoč epidemiološkim mjerama nadmašila sva očekivanja sportske, kulturne, glazbene i gastronomske ponude. Jako smo zadovoljni, zapravo prošlo je i puno bolje nego što smo očekivali. Kao što smo bili rekli u najavi samog festivala, ljudi su se već malo zaželjeli, malo slobodnije atmosfere, zabave, uživanja, razgovora, druženja, tako da i bolje nego što smo očekivali, da. Koliko je vremena potrebno i koliki broj ljudi da se organizira ovakav jedan glazbeni festival? Vremena treba jako puno, zapravo mi večeras završavamo sa festivalom i već uskoro započinje novi radni sastanak gdje dogovaramo što i kako do godine i polako stvaramo planove. Vremena treba poprilično, da. Pobjednica festivala Kristina Tepeš simbolično je nastupila prva i to prvi puta pred publikom te odnijela prvo mjesto, dok je drugo mjesto osvojila Helena Brlek, a treće mjesto Nikola Banović. A ne samo da je ovo prva moja pobjeda na festivalu, nego je to moj prvi nastup u životu uopće, tako da definitivno mi je ovo prelijepo iskustvo. Prednosna sam evo na sebe, a zašto sam izabrala baš te pjesme, evo Magazin slušam i privatno i volim baš te stare pjesme Magazina, a I Want to Break Free mi ima neku tu posebnu rock energiju, tako da definitivno je izbor bio lagan. Budući da je prva pobjeda, dobar vjetar u leđa, što dalje sad? Prerano mi je razmišljati o tome, stvarno prvo se mi moraju sve emocije slegnuti i moram malo razmisliti, ali definitivno da će mi to biti veliko ohrabrenje koje će mi pomoći da se i dalje bavim ovakvim nastupanjima i definitivno ću se onda prijaviti i na druga natjecanja. Ovogodišnja kvaliteta glazbenog festivala podignuta je na višu razinu zahvaljujući jakom medijskom pokroviteljstvu. Točnije, festival je prenošen uživo putem televizije Zapad, a vrhunac glazbene večeri bio je koncert Petra Graše koji je pohvalio pobjednicu Kristinu Tepeš. U Vrbovcu su ponovno oživljena sjećanja na starinske recepte i ispričane nove priče prošlih vremena, protkane posebnim doživljajem raznolikih okusa i mirisa koji su zamirisali cijelim gradom. Riječ je o manifestaciji Kaj su jeli naši stari, na čije otvorenje došao i sam predsjednik Republike Hrvatske. Iza nas je 40. po redu turističko-kulinarska manifestacija Kaj su jeli naši stari u gradu Vrbovcu. Kako bi sačuvali tradicionalnu baštinu, njezine vrijednosti i običaje, Vrbovčani su na svakom koraku pripremili obilje zabave i smijeha, kao i puno tradicionalne hrane za koju su se pobrinuli udruge žena i vrbovečki ugostitelji. Bit će i plesa i pjesme, i zabave, i radionica, i evo, sve što si možete poželjeti, možete naći ovaj vikend kod nas. Grad je uređen, grad je spreman za prijem svih koji su gladni, znači svi koji želite probati nešto fino, što želite se prisjetiti one hrane koje su kuhale naše bake i prabake. Što se hrane tiče, najveću su pozornost plijenila vrbovečka pera, tradicionalni kolač sa sirom. U ime župana Zagrebačke županije otvorenju je prisustvovao njegov zamjenik Damir Tomljenović, inače i sam Vrbovčanin. Ipak ovaj je put bio u ulozi gosta. Kažu da gost ne smije doći praznih ruku, pa ja nisam došao praznih ruku. Jutro sam razgovarao sa županom, pa mi je rekao, reci im, dajmo ih 80.000 što dajemo svake godine, ove godine ćemo dati još 40.000 na to, tako da ta manifestacija više pomogne. Dakle, evo, nisam došao praznih ruku u svoj Vrbovac. Ovogodišnja se manifestacija održala pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske, koji je naglasio da je riječ o originalnosti koja nije za svačiji ukus. Ja ovo što vi radite već 40 godina ne vidim kao turizam prije svega, nego vidim kao čuvanje tradicije. Onoga što jesmo i onoga što jeste. To je vrednije.
Predsjednik je zaključio riječima, ako ne budemo čuvali ono što jesmo, onda nismo ništa. Tri dana izgledalo je kao da je sav svijet došao u Vrbovec. Pjevalo se, plesalo i dobro jelo, kao nekad. Javna ustanova Zagorje zeleno organizirala je u Radoboju novinarsku turu. Time su željeli promovirati dva projekta, uređenje Centra za prirodu u Radoboju i stazu kroz krošnje u Zelenjaku. Javna ustanova za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Krapinsko-Zagorske županije, Zagorje zeleno, organizirala je novinarsku turu. Razgledavanje je krenulo u Radoboju, gdje se nalazi centar opremljen multimedijskim sadržajem, koji prikazuje biološku raznolikost Zagorja. Ovaj tavanski dio uredili smo na način da smo podijelili na tri teme, u tri prostorije. Jedna je posvećena šumi, pticama, odnosno najvrijednijim stvarima, vrstama koje smo pronašli u našoj županiji kroz naša biološka istraživanja. Ima više o noćnim leptirima, o orhidejama. Kroz VR naočale može se posjetiti i strahinčica, park oko dvorca Miljana. Okupljeni novinari imali su priliku posjetiti i muzej Radboa i stazu kroz krošnje Zelenjak. Muzej Radboa je jedan moderan multimedijalan muzej koji je posvećen isto tako, znači, našoj povijesti, geološkoj zbirci, rudarskoj zbirci i arheološkoj, i vezan je za ovaj tu prostor kad je nekad davno postojalo Panonsko more, a to sve se može vidjeti u muzeju Radboa i doživjeti na jedan vrlo poseban način. Nisam do sada imala priliku posjetiti muzej Radboa, što je jedno posebno zapravo mjesto koje nam otkriva i onu neku rudarsku priču gdje smo, evo, nisam znala da se sumpor zapravo ovdje vadio iz tih rudarskih okana, tako da to mi je bilo iznimno zanimljivo. Nalazimo se u blizini spomenika Lijepoj našoj i novoj atrakciji u ovom zaštićenom području, kraj staze kroz krošnje. Cilj nam je bio privući posjetitelje, povećati atraktivnost zaštićenog područja i mislim da smo to postigli. Svakako, ako još niste, odvojite vrijeme i provedite dan upoznavajući kulturne i prirodne ljepote koje možete pronaći diljem Krapinsko-Zagorske županije. U sklopu festivala Eko Etno Fletno u Kumrovcu održan je turnir u odbojci na pjesku. Na novom terenu za odbojku na pjesku okupilo se 8 ekipa. Održavanje turnira u odbojci na pjesku u Kumrovcu bila je ujedno prilika za službeno otvorenje novog terena kod osnovne škole. Skupilo se 8 ekipa, upravo u tijeku, kao što vidite, jedna utakmica, dosta je napeto, vrlo smo zadovoljni s odazivom i nadamo se da bude sve prošlo u redu, da nas ne bude spriječila kiša u nečemu. Evo, vidjeli smo nekoliko prekrasnih skokova, ova parada za kraj je bila... Ali, nažalost, neuspješno. Ali gine se za klub. Gine se, ali evo, nije urodilo plodom ovaj put. Ali ovdje, još dvije tekme su pred nama. Tako, sve je moguće. Znači, nadamo se dalje. Lopta je okrugla. Kako je vrijeme bilo nešto nepovoljnije, načelnik je zadovoljan brojem od 8 ekipa koje su se okupile. Imamo ih od svud, mogli bi čak reći da su nam došle i neke ekipe iz susjedne Slovenije, a imamo i ekipu iz Zagreba, tako da evo, lijepo se družimo, jedna opuštena atmosfera. Danas smo i zamislili da bude jedna sportska atmosfera, jedna fletna manifestacija, jer imamo ipak Eko Etno Fletno i siguran sam da bi sve to se produžilo u večernjim satima i da ćemo imati i jednog kvalitetnog danas i pobjednika, ali najbitnije da se svi skupa podružimo i da obilježimo taj naš Eko Etno Festival danas na jedan sportski način. Načelnik je istaknuo da igralište za odbojku na pjesku kod osnovne škole mogu koristiti svi, a zbog reflektora odbojka se može igrati i duboko u večernjim satima.
Danas se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-Zagorske županije očekuje sunčano s promjenjivom na oblakom. Prema kraju dana bit će moguće i kraće lokalizirane padaline. Najviša dnevna temperatura kretaće se oko 23 stupnja Celzijusa. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.